Od travnja do srpnja 1994. godine više od 800.000 muškaraca, žena i djece, uglavnom iz Tutsi manjine, ubijeno je u Ruandi, u jednom od najgorih zločina u novijoj povijesti. Hutu paravojne snage napravile su nezapamćeno krvoproliće. Film istražuje priču o genocidu u Ruandi kroz prizmu medija, istražujući njihovu ulogu tada i danas. Afričke priče. Ruanda. Od mržnje do pomirenja. Nedjelja 17.05. repriza u 23.05 na Al Jazeera.